blaženog Alojzija Stepinca svečano je proslavljen u Srimi, župi Šibenske biskupije, kojoj je blaženi Stepinac nebeski zaštitnik. Svečano misno slavlje u župnoj crkvi predvodio je šibenski biskup Tomislav Rogić. Koncelebrirao je i umirovljeni biskup Ante Ivas, župnik Srimedom Anto Pavlović i još 15-ak svećenika. Preko misnog slavlja pjevala je klapa Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj. Alojzije Stepinac bio je i ostao do danas znak osporavan. Izazov za vjernike i nevjernike, katolike i one koji su pripadnici drugih vjeroispovijesti, pa čak i one koji Boga ne priznaju, ne vjeruju. Svi traže ili imaju neko mišljenje o Stepincu. Njime se bave ili iz divljenja prema onome što je učinio, kako je živio, vjeru svjedočio, crkvom zagrebačkom upravljao. Ili pak Stepinac im smeta, ne da im mira, predstavlja za neke provokacije. Jednostavno, blaženi Stepinac i danas govori, svjedoči, put pokazuje. Pokazuje Stepinac i nakon svoje smrti, nakon proglašenja blaženim, kad mu je štovanje u crkvi odobreno, ljubav i vjernost za Boga, ljubav i vjernost crkvi, ljubav i vjernost za čovjeka, svakog čovjeka, ljubav i vjernost prema svome hrvatskom narodu i domovini. Alojzije Stepinac imao je kušnju i ponudu: odreci se katoličke crkve, odreci se svog naroda. Kako pišu povjesničari, komunisti mu nisu mogli oprostiti dvije stvari: što katoličku crkvu u Hrvatskoj nije autokefalizirao, osamostalio, ocijepio i što je bezpridržajno branio pravo hrvatskog naroda i drugih naroda na svoju državu. Jesmo li spremni biti pšenično zrno koje ima umrijeti da bi donijelo obilat rod? Jesmo li spremni s ljubavlju, vjernosti i strpljivosti križ života nositi da se očituje milost Božja, a ne naša snaga i pamet? Jesmo li spremni odbaciti zavodljive ponude svijeta koje nude tolika pretvaranja, glumu, privide, samo da se zamagli istina i da se lakše kroz život prođe? Jesmo li spremni dosljednije svoju vjeru živjeti? To nas pita naš blaženik. Ljubav i vjernost prema Bogu pokazuje se u čuvanju Božjeg zakona, življenju po Božjem zakonu, po glasu savjesti i jasnom razlikovanju dobra od zla, istine od laži. Ljubav i vjernost prema drugom čovjeku pokazuje se u poštivanju svake osobe, u nadvladavanju sebičnosti da bih drugome mogao samo dobro činiti, pa i onda kad mi ovaj to neće uzvratiti. Ljubav i vjernost prema svome hrvatskom narodu i domovini može se pokazati na tisuće načina, ali svaki od njih bit će ispravan samo ako se spremno žrtvujemo, za život pošteno borimo, zajednički dobro tražimo. U uvodnom dijelu misnog slavlja nazočne vjernike koji su došli u velikom broju na slavlje pozdravio je župnik don Anto Pavlović. Posebno je pozdravio vjernike iz župe Vodice i iz župe katedrale Svetog Jakova koji su organizirano hodočastili na slavlje. Svima je preporučio blaženog Stepinca kao uzor i primjer koji treba nasljedovati.